Kako sam rekao i prilikom učlanjenja gospođe Barbare i gospodina Džimija Stanića u Domovinski pokret, izuzetna mi čast, zadovoljstvo da su zvijezde hrvatske glazbene scene doista ljudi koji su u mnogo čemu obilježili kulturno-umjetničku scenu u Republici Hrvatskoj, da su postali članovi Domovinskog pokreta. Ukoliko je ova informacija točna, zapravo nemam razloga sumnjati da nije točna, nismo do duše čuli samu gradonačelnicu, volio bih je čuti na tu temu, ali iz druge i treće ruke informacije ili u slučaju samog Džimija, dakle iz prve ruke informacije, to je strašno, dakle ukoliko je to ta progresivna ljevica, ukoliko to neko smatra naprednim da zabranjuje nekome nastupe, bilo kome, zato što je član određene političke stranke, onda neka to služi na čast i slavu tom ko je donio tu odluku, u ovom slučaju je to gradonačelnica grada Siska. Volio bih da to nije tako, volio bih je čuti da tome nije tako, međutim, sami zamislite, želite li živjeti u društvu i graditi politike i vrijednosni sustav gdje ćemo zapravo početi sada, nakon gospodarstva, politike, gledati i umjetnosti tko ima kakav svjetonazor, kakav promišljanja, pa sukladno tome odlučivati kom ćemo dozvoliti pjevati i gdje, a kom ćemo to zabranjivati. Zašto medije, recimo, tome šute, a kad je Radeše Beđe i Jure bio samo odvođen u Vinkovci, cijeladila se velika medijska hajda? Gledajte, imali ste sad slučaj i mislim da se Karleuša zove, pjevačica, ne znam baš ovaj ni ime, ni sadržaj, ali imao sam slično pitanje prilikom zabrane koncerta u Puli, isto je bio nekakav narodnjak u pitanju, čini mi se. Ja sam tad, pitali smo kao gradonačelnika grada Vukovara, ali evo reći ću to ispred Domovinskog pokreta, kao predsjednik Domovinskog pokreta, znači, apsolutno sam protiv zabrana bilo kome da nastupa u Republici Hrvatskoj bilo gdje. Jedan jedini je preduvjet, nemoj vrijeđati pozitivne vrijednosti, zakonske vrijednosti ove zemlje, dakle, nemoj pozivati na nasilje, nemoj pozivati na nekakve neprihvatljive politike, stavove, veliko srpstvo, četništvo i tome slično. A to je li izvođač i odakle je došao, ukoliko on ima svoju publiku, i nemojte da to plaća državni ili gradski proračun. Koliko je čovjek došao, ima uspješan, ima menadžere svoje, pa Bože dragi, nek nastupa, znači, apsolutno mislim da u demokratskoj Republici Hrvatskoj nema prostora za zabrane nikome ko je došao s ovim pozitivnim namjerama izvoditi ono što ima na repertoaru, bez obzira o čem se radi, o kom se radi, a s druge strane, doživjeti da unutar same Hrvatske, svjedočili smo svojedobno i zabrani i Marku Perkoviću Thompsonu da nastupa u Areni, apsolutno ne mogu shvatiti, to su ti ostaci tog jednog totalitarnog partijskog promišljanja kojeg ima i koje je prisutan, nažalost, u velikom broju glava i još uvijek naših građana, ali jednako tako i manje više u svakoj političkoj stranci, i to apsolutno trebamo zaustaviti i prestati prenositi na mlađe generacije, jer da je to valjalo, još uvijek bi bio taj režim i bivša država na ovim prostorima, hvala dragom Bogu da nije. Jer ove prakse su, nažalost, u umjetnosti završile na ovaj način zabranama, ali, nažalost, mnogi od tih umjetnika nepodobnih su punili razno razna mjesta pred zidovima za streljanje i koje kakve jame diljem bivših republika SFRJ.